Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Hrist. A crkva je i ljuska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Hrist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep pozdrav poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija i cijenjeni gledatelji televizije Z1 vtv -a, rtv -a Herceg Bosne, Slavonsko obrovske televizije, Plave televizije i televizije Jadran. Ja sam Daniela Dujmović Ojvan, urednica današnjih argumenata. Danas govorimo o otporu prema cijepivima i epidemiološkim mjerama, teorijama zavjere, lažnim vijestima i dezinformacijama koje kolaju internetom i društvenim mrežama. Drago mi je u studiju pozdraviti gošće profesora Branka Kolarića, epidemiologa iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Andrija Štampar i člana Vladinog znanstvenog savjeta, te našu doktoricu Helenu Jerković, kliničku psihologinju iz KBC-a Sestre Milosrdnice. Očekujemo i trećeg gosta koji se, će se, nadamo, pridružiti tijekom emisije. Riječ je o Radoslavu Dejanoviću, informatičaru i novinaru koji je napisao priručnik kako o, prepoznati lažne vijesti u medijima i na internetu. A vi, poštovani slušatelji, možete nam se javljati SMS-om na 099 4609 988, a na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija možete pratiti prijenos u živote, postavljati pitanja i ostavljati svoje komentare. Evo profesore Kolariću, doktorice Jerković, nalazimo se u četvrtom valu pandemije. jučer smo imali nešto više gotovo 2000 oboljelih, sve više imamo ljudi na respiratoru i hospitaliziranih. U ovom valu bilježi se veći broj hospitalizirane djece i osoba između 40 i 50 godina. Istodobno procijepljeno je tek nešto više od 50% odraslog stanovništva i na dnu smo po procijepljenosti na začelju Europske unije zajedno sa Bugarskom i Rumunjskom. S obzirom da je pao interes preko ljeta za cijepljenjem i jednog, i on se nije povećao. S druge strane imamo razne teorije zavjere, optužbe. Imali smo sad okupljanje, festival slobode. znači velika je skepsa u društvu, to se posebno vidi preko društvenih mreža i interneta. Kako vjerujete li da je moguće povratiti ili zapravo vratiti ljudima ili steći povjerenje u cjepivo? Kako mi možemo ovaj uvjeriti ljude da je cijepljenje zapravo za sada jedini način izlaska iz krize. Da, dobro jutro, evo kompleksno pitanje mm -hmm. za početak. Definitivno svjedočimo jednom padu povjerenja i u institucije i u znanosti i ono što se događa u Hrvatskoj. Nažalost, će nas to dove sada da u četvrtom valu ćemo opet imati relativno visok broj zaraženih, jer neke zemlje koje, su, koje, imaju visoku procijepljenost tipa Danske, 73%, Engleske, oni su sada ukinuli mjera jer su postigli ono što se želi postići, a to je dovoljna količina imunih ljudi kako se bolest ne bi epidemijski širila i kako bi zdravstveni sustav mogao izdržati to opterećenje kod nas nažalost da, da, da je neko prije godinu dana rekao kad smo bili u, poč, počeli sa drugim valom da je rekao evo imat ćete cjepivo pa se nećete cijepiti, teško bi bilo za da tada smo svi željeli sjećate se na početku cijepljenja je bio veliki entuzijazam i ono takozvani prekoredno cijepljenje svi su se željeli cijepiti no međutim očito se pokazalo da nismo dovoljno radili Uh, već prošle jeseni je bilo jedno istraživanje koje je kazalo da 47% ljudi se ne misli cijepiti Tu je trebalo uh, raditi uh, puno više i ozbiljnije Dakle i istraživanje zašto se nisu cijepili onda ciljane neke intervencije Bojim se da samo pozivanje na cijepljenje cijepite se uh, nije dovoljno Oni koji su, uh, koji su reagirali na to su reagirali A za ove koji nisu treba neke druge intervencije raditi Ali, ali je problem će biti ozbiljan i dugotrajniji recite jesu li i vrsni dvostruh kriteriji narušili povjerenje bilo je kako znate okupljanje političara bez epidemioloških mjera i tako dalje inače u hrvatskoj nisko povjerenje u institucije što je na neki način i razumljivo da je li moguće je, da je apsolutno, apsolutno je i to sam ja već i izjavio dakle mm -hmm. oni koji donose mjere i treba ih najjasnije provoditi Dakle, mi smo imali okupljanja, okupljanje na uh, pogrebima gdje je bilo više ljudi nego što je bilo po tim mjerama. Uh, uvijek volim kao primjer uh, staviti u Britanije uh, princ Filip je imao isto pogreb, bilo je najuže, tamo bi isto došlo dva milijuna ljudi uh, da je bilo moguće ali nije ne, ne, kod nas se ovaj, uh, toga ne pridržavamo, a onda imate komunicirano, ne sve je bilo u skladu s mjerama pa nije bilo. Tako da onda to ljudi onda to, to sigurno ne uh, povećava povjerenje u instituciju, uh -huh. odnosno smanjuje ga. Doktorice Jerković, uh -huh. vi ste doktorirali na temu o cijepivima. Otpor prema cijepivima nije nova pojava, niti kod nas, niti u svijetu. Mi, mi zapravo svjedočimo već godinama uh, kako je problem sa cijepljenjem djecem, da mnogi roditelji odbijaju cijepiti svoj, uh, svoju djecu. Tu su se onda ponovno pojavile i ospice. Što ste vi u svom istraživanju otkrili? Zašto roditelji uh, odbijaju cijepiti svoju djecu i iz kojih se izvora informiraju? Uh -huh. Evo dobro jutro. Uh -huh. Hvala vam na tom pitanju. Pitanje je isto tako kompleksno, ono što smo otkrili je da se ljudi jako razlikuju po tim razlozima zbog kojih dođu do konačne odluke da ne žele se cijepiti. Naravno da je ovo bilo u kontekstu roditeljske odluke o cijepljenju male djece, međutim ipak možemo dio dio toga generalizirati i na cijepljenje protiv koronavirusa pokazalo se da je ta odluka jako dugotrajna i mukotrpna za mnoge da nije jednostavna da se oni silno premišljaju hoće li ili neće ovaj, i da stvarno dolaze iz potpuno različitih razloga do tog zaključka ili odluke da se ipak ne žele cijepiti neki to čine uh, iz jednostavnog straha znači iz straha od pojava, iz straha od tehnologije cjepiva neki pak sa druge strane Ovaj, su osobe koje su općenito po svom svjetonazoru više sklone nego drugi cijeniti svoju slobodu kao moralnu vrijednost moralni temelj i takve osobe smatraju cijepljenje jednim prisilnim činom koji ograničava njihove individualne slobode i zbog toga se odbijaju cijepiti sa treće strane neki su možda imali neugodno iskustvo unutar zdravstvenog sustava u nekom prijašnjem liječenju ili možda pri porodu djeteta zbog čega im je povjerenje u institucije dodatno narušeno ono što se isto tako pokazalo je da kada osoba pristupi svom liječniku i otvori pitanje cijepljenja, uh -huh. da nažalost pojedinci iz uh, ovaj, zdravstvenog sustava imaju vrlo neugodnu reakciju na to uh -huh. i da nisu otvoreni razgovarati otvoreno o tim pitanjima koje osobe muče. Već ih etiketiraju kao antivaksere, Google roditelje i sl. Zbog čega se naravno ovaj strah koji je uh -huh. možda bio manji i dodatno pojačava i osoba zaista potražuje svoje odgovore na drugim mjestima internet je jedan važan dio ovaj informiranja o cijepljenju međutim isto su to i različita iskustva rodbine prijatelja susjeda koja isto tako mogu biti potpuno pristrana ovaj, ono što je problem sa pretraživanjem informacija na internetu je da kada smo jednom ušli u neku stranicu koja govori protiv cijepiva, idući put kada idemo ponovno to pitanje guglati, opet će nam više izbacivati ove rezultate. Što znači da recimo ja upišem u svoj mobitel temu uh -huh. ovo, cijepljenja, pretražujem na internetu, dobiti ću različite rezultate nego netko drugi. Uh -huh. I samim time se osobi stvara jedna još više pristrana slika o tome koliko je protivljenje cijepljenju rašireno. Uh -huh. Osobe se na neki način mogu zatvoriti, kao nekim je Hurić sa svojim istomišljenicima, imaju dojem da ih je mnogo više nego što zaista je i samim time potkrepljuju i dalje svoje negativne stavove koji onda postaju sve čvršći. Sve Hvala vam na odgovoru. Evo, gospodine Dejanoviću, uspjeli ste stići u emisiju? Jedva, Jedva? dobro. Dobro, Hvala što ste uspjeli doći. E, vi ste napisali priručnik e, kako prepoznati lažne vijesti i dezinformacije u medijima, a to naravno vrijedi i za internet. O, recite mi, molim vas, e, kako se prosječni e, konzument zapravo može e, znači u, mnoš, u tom mnoštvu informacija koje kolaju, prije svega internetom i društvenim mrežama i koje su prepune lažnih informacija, teorija zavjere. To je jedna ogromna zapravo propaganda uh, ko, protiv cijepiva. I kako se može evo prosječan uh, konzument, naš građanin, Znači, uh, u tom, u tom, koja je uopće razina medijske pismenosti? Što je pokazalo to isto? Ovaj. Uh. Da, znam da. Dakle, ljudima se prosječnim jako mm -hmm. teško snaću svemu tome, mm -hmm. upravo zbog toga što su oni bombardirani velikom količinom informacija i sve te informacije oni trebaju isprocesirati, trebaju njima razmisliti i ono što ljudi najčešće rade je jednostavno da se isključe, da se stave na autopilot mm -hmm. i onda samo upijaju te informacije dok se, da tako kažem, mozak mm -hmm. ne zapuni. Mm -hmm. I to je način da se zapravo te lažne informacije vrlo jednostavno uguraju u neči um, mm -hmm upravo zbog toga što takve informacije jesu um, one su slatke uh -huh. uh, to je informacija koja vas emotivno pobuđuje uh -huh. bilo da vas ushićuje ili da vas uh -huh. straši češće straši i koja vam nudi neko jednostavno rješenje za vaš problem uh -huh. što stvarnost uglavnom ne nudi uh -huh. u slučaju ove pandemije uh, jednostavno rješenje je uzeti ovaj uh, lijek uh -huh. za životinje je li uh -huh. I eto vi ste riješili problem, nećete se zaraziti, bit ćete sasvim ok. Naravno, ta dezinformacija je potpuno netočna, uh -huh. međutim, ona je lako, lako prijemčiva. Uh -huh. Jer je to vrlo, vrlo jednostavno jeftino rješenje i taj vaš strah od bolesti, taj vaš strah od smrti na kraju krajeva uh -huh. se time efektno anulira. Naravno da je realnost totalno drugačija, ali za vas ta percepcija je zapravo fenomenalna. Uh -huh. Imate vrlo jednostavno rješenje i vi ste zapravo taj svoj problem riješili. Uhum. I tako zapravo lažne vijeste vrlo lako ulaze na šum. Uhum. Reci, tko su zapravo danas glavni širitelji lažnih vijesti na internetu i na društvenim mrežama? Dakle, ljudi, sami ljudi. Da. Sami ljudi uhum. najviše šire lažne vijesti. Mi ste sami čitatelji, konzumenti tako je, zapravo, tako je. da. Da bi se uhum. lažna vijest širila, uhum. ona bi, mora biti takva da ovamo pobudi želju, Uh -huh. Da je prošite dalje, da je podijelite s nekim uh -huh. uh, Tko stvara takve vijesti To je drugo pitanje Tu imamo niz aktera uh, Od čak od država koje to rade Znači na jednom vrlo visokom nivou uh, Sve do ljudi koji to rade Iz osobne koristi uh -huh. Dakle ne možemo reći da postoji neka mala niša Neka skupina specifična uh, Lažne vijesti doslovce od propagande Nekve državne propagande Pa do toga da netko iz toga vidi Neku svoju malu minornu financijsku korist recite mi o, o, baš konkretno oko te antivaksijske propagande tko stoji iza toga jesu to nekakve organizirane možda skupine imaju li oni financijsku korist ili je to samo pojedinačno mislim ne djeluje pojedinačno uh, uh, da osobno znači uh -huh. moj jedan oko manje laički uh -huh. odgovor bio bi da postoje neke skupine od, definiraju su neki profili koji je ovoga to rade ne uh -huh. međutim reći da samo oni to rade ovoga ne bi baš ne bi, ne bi bilo točno uh -huh. ne? Uh, to rade neke vjerske zajednice u americi uh -huh. oni već godinama imaju uh, uh -huh. takvu tako jednu agendu uh, širenja uh -huh. lažnih vijesti uh, izvjesna američka stranka je pomalo u svojim prstićima u tome ne bih ulazio u politiku uh -huh. Uh, jako puno zapravo se tu uh, ubacuju ljudi koji prodaju alternativne pripravke mm -hmm. znači alternativna medicina ima dosta veliki utjecaj u toj priči jer mm -hmm. oni zapravo na taj na, na način zarađuju to je njihova tako. financijska dobit tako pa tako je da ako stvara se nepovjerenje prema suvremenoj službenoj medicini u da dobro profesore kolariću uh, protivnici cijepljenja tvrde da je ono otrov da ima nisti teških nuspojava da se i umire od cijepljenja samo da naravno to vlasti uh, prikrivaju Govore dio vjerničke populacije odbija cijepljenje jer tvrdi da cijepivo sadrži stanice fetusa, da dovodi do neplodnosti. Možete li ukratko te sad, na, najčešće optužbe na račun cijepiva, možete li nam kratko, evo da krenemo oko neplodnosti, to, oko toga da cijepivo sadrži stanice fetusa i tako dalje. Možete li objasniti što se zapravo naravno mm -hmm. to su sve ovaj dezinformacije mm -hmm. odnosno lažne informacije cjepivo kao i svaki lijek pro, prolazi izrazito stroge procedure pri proizvodnji patentiranju kontroliranju dakle ima nekoliko faza predkliničkih istraživanja kao i svaki lijek dakle cjepivo je lijek i pravila su izrazito stroga Uh, farmaceutska industrija jest jedna od najjačih industrija, ali međusobno jedni druge kontroliraju isto tako, dakle imamo znanstvenu zajednicu, imamo industriju koji se brinu toga da, jer isto tako bi mi mogli onda reći za bilo koji lijek, mm -hmm. za bilo koji, ne znam, kad popite nešto za bolove šta je unutra, o tome se ljudi ne propituju, ali na je nekako, smo posebno osjetljivi, Uh, mislim da su dva razloga jedno je što cjepivo dajemo zdravim osobama kad mi imamo neke simptome tegobe ili bolesti uzmemo lijek i onda prihvaćamo potencijalne nuspojave kad smo zdravi onda nam je to teže druga stvar što je kolegica rekla jest da se radi o djeci cjepiva se daju u dječoj dobi pa su onda tu strah roditelja za djecu jedan od najveć, najvećih strahova i onda tu kad nekom posijete mogućnost da nešto se može dogoditi djetetu to se onda to ima jako veliki efekt Uh, ove uh, neke od tih informacija, dakle, neplodnost nuspove svakog lijeka postoji nuspove cijepiva postoji jedan na 1 na sto tisuća jedan milijun ali kad pogledamo smrtnost od covida konkretno koja je jedan do dva posto to je desetak, stotinu, tisuću puta više dakle nekakav rizik od cijepiva a svako, svako cijepivo ima mogućnost nuspojave pa nekad i smrtnih ali to je toliko rijetko mislim sad, mi živimo ja kad sam putovao sad kod vas sam prihvatio rizik od moje kuće do ovdje da mi se može dogoditi prometna nesreća. S tim živimo svaki dan, a ovdje sad izvučemo nešto što je red veličine uh, rizika uh, avionske nesreće ili nečeg i sad nam to izgleda veliko kao kuća i preplavi nas strah od toga. Mm -hmm. uh, stanice, dakle, neplodnost netočno, Stanica embrija, Uh, ne postoje u cijepivu, uh, postoje, je, dakle, uh, jedno vrijeme smo razgovarali, uh, bilo, je, bilo je, velika tema da se virusna, dva virusna cijepiva koje imamo proizvođače AstraZeneca i Johnsona, E, oni se uzgajaju e, virusi na liniji embrionalnih stanica ali tih stanica nema u cjepivu. i to je bila velika rasprava i znam da je i Vatikan se o tome očitovao i rekao da je u redu to da je e, kori za zdravlje puno veća i tako da je to cijepivo i od crkve službeno mm -hmm. e, podržano dok messengerera na cijepiva nisu na takvoj tehnologiji. Uh -huh. Ali to nam je potrebno, dakle, to su stanice uh, koje su napravljene 60-ih, uh, druga cijepiva i istraživanje radimo na stanicama zelenog majmuna, to uh -huh. laboratorijski se radi, to je normalna procedura. No, u cjepivu nema embrionalnih stanica, cijepivo ne izaziva neplodnost, uh -huh. ima nuspojave kao i svaki lijek, to, ali su koristi više struko, uh, 10, 100, puta veće nego što su rizici od nuspojava jedna od kritika i zapravo nepovjerenja prema cjepivu je to da je to eksperimentalno cijepivo, da je prebrzo regulatorno, inače treba godinama da se odobri, ovo je zapravo u ekspresnom roku i tako dalje. Trenutno je cijepljeno više od 3 milijarde ja mislim, da, ljudi... više od 3 kršta... milijarde, posto svjetske uh -huh. populacije, više od 5 milijardi doza uh -huh. je placirano. i kažem da nije bilo cjepiva onda bi bila kritika, ne napravite cjepivo kad se cijepivo, ovo je zaista veliki uspjeh, ali je cjepivo bazirano na poznatim tehnologijama i messengerena tehnologija se koristila uh, u liječnju onkoloških bolesnika, adenovirusna cijepiva su već napravljena prije, samo su prilagođena za koronavirus i uh, ja sam presretan što smo mi mogli za ovaj virus uh, izumiti cjepivo patentirati, za neke druge viruse ne možemo za virus HIV-a nikad nije uspjelo dakle ovo je izniman uspjeh znanosti prošlo je sve faze istraživanja a naravno da je uh, brže napravljeno cijeli svijet se bavi pandemijom cijela znanstvena zajednica i mnogo svi resursi su bili usmjereni na to dakle to je izniman uspjeh da, jer se jedan od kritika je tako zašto nisu onda izumili kad tako su uspjeli brzo i lijek protiv raka i tako dalje. Znate ovo, ovdje ono, da. smo imali sreću, dakle to uh -huh. je sreća da je bilo moguće napraviti efikasno cijepivo. Uh -huh. uh, za, neke, za neke viruse, za neke bolesti to nismo uspjeli, za ovo je. I umjesto da smo sretni, uh -huh. onda nam to postane Predit kritike. Problem. Uh, imamo slučaj u krapinskim toplicama gdje dijete nije uh, išlo u školi ili je otac odbijao da Dijete nosi masku isto tako su velike Govore se da je maska štetna za zdravlje Da nema nikakvog zapravo učinka Molim vas konkretno nam recite Jesu li maske štetne za zdravlje I koliko ono zapravo štite od zaraze Maske nisu štetne za zdravlje uh -huh. Mi u zdravstvu nosimo maske Dakle oni koji rade u uh -huh. operacijskim salama Su gotovo cijeli život pod maskama Dakle nemaju posljedica za zdravlje uh -huh. Zbog toga dakle a učinkovite jesu značajno smanjuju rizik od prijenosa koronavirusne bolesti u zatvorenim prostorima i zahvaljujući a još su efikasnije očito u sprječavanju gripe jer mi prošle godine kako nosimo maske i bili smo na distanci nismo imali niti jednog slučaja gripe u hrvatskoj dakle štite jako dobro od gripe i od korone dovoljno dobro da ih možemo preporučiti i mm -hmm. Dobro. Doktorice Jerković, molim vas, je li ovaj zapravo otpor prema epidemiološkim mjerama i cijepljenju zapravo svojevrstan poraz znanosti i pobjeda jednog nadriječništva pseudo znanosti? Ovaj pa mislim da je tu važno da shvatiti da je otpor prema cijepljenju nešto što zaista dugo postoji, postoji od kad postoji i sama cjepiva i nekoliko godina prije nego što se pojavio ovaj koronavirus je svjetska zdravstvena organizacija otpor prema cijepljenju uvrstila u top 10 najvećih prijetnji globalnom zdravlju zajedno sa klimatskim promjenama, zagađenjem okoliša, otpornosti bakterija na antibiotike. Znači, tako da to nije ništa novo. Novo je to što u ovoj situaciji riječ o virusu koji je globalan nekako kad smo imali priču roditelja i ovaj, cijepljenja djece to je ipak bilo koliko toliko ograničeno ovo je ipak jedna priča koja zahvaća doslovno svakog čovjeka na zemlji i ovaj i naravno da je popraćena i medijski više i mislim da je to nekako ključna razlika u tom smislu a ovakva ponašanja koja, koja vidimo isto nisu nešto što znanost i psihologija kao znanost nije mogla predvidjeti uh -huh. Ove, mi jako dobro znamo da se u situacijama u kojima su ljudi odnosno društvo u strahu da češće javljaju teorije zavjera općenito znači kada je riječ o prirodnim katastrofama ratovima pa tako i globalnoj pandemiji ovaj, i te situacije u kojoj je izgubljena naša temeljna sigurnost, u kojem je naša svakodnevica potpuno promijenjena, upravo u tim situacijama su prosječni ljudi više prijemčivi povjerovati u teorije zavjera. Jer se na taj način možda i lakše nose zapravo s tim? ili mm -hmm. to na neki način poricanje stvarnosti zapravo? Da, mislim na tragu mm -hmm. ovoga što je kolega rekao upravo što je lakše začuti da smo kao ljudska vrsta prepušteni silama prirode koje mogu iznjedriti virus koji će potpuno okrenuti našu svakodnevicu globalnu ekonomiju i odnijeti milijune života u manje od dvije godine ili nam je lakše čuti pa nije to tako strašno to isto kao gripa, to su mediji mm -hmm. prenapuhali mm -hmm. to ipak daje nekakav osjećaj sigurnosti i kontrola nad situacijom u kojoj mi realno kontrolu i toliko i nemamo. I nemamo, da. Kolega Dejanoviću, kritike su također da mediji zapravo šire strah i paniku, da su napravili covid, histeriju i tako dalje. Evo vi, isto kao i novinar, kako, kako je vaše mišljenje? Kako mediji izvještavaju o ovoj krizi? i je, Jesu li uistinu bili širitelji panike u cijeloj ovoj krizi? Ja bih se svakako mm -hmm. djelomično složio s tim, mm -hmm. jer u onom aspektu gdje mediji nastoje maksimizirati svoj profit, mm -hmm. mnogi mediji postupe upravo tako. Uhvate jednu sezacionalističku vijest i onda je stave na naslovnicu, stave naslov koji privlači poglede, on čak ne mora biti opće vezan s onim što zapravo piše u tekstu, jer ljudi uglavnom čitaju naslove, zaključe nešto i odu dalje. Ali će kliknuti. Svaki put kad kliknu, oni će generirati profit tom izdavaču. Uh -huh. U tom smislu se ja slažem svakako a, da su mediji doprinjeli cijeloj toj priči. A, s druge strane, činjenica jest da su mediji isto tako širili i one pozitivne prave priče. Uh -huh. Dakle, djelovali su na edukaciji ljudi. A, pa to treba odvagati u svakom slučaju ono što ja mogu preporučiti ljudima mm -hmm. je da a, kad čitaju stvari da itekako obrate pozornost na kvalitetu medija jer kvalitetni mediji znači oni pravi profesionalni će si puno manje priuštiti da takve stvari objavljuju dok ovi mediji koji su zapravo i smišljeni zato da svom vlasniku donesu novce a ne da objavljuju prave etične stvari stručne vijesti i to oni će, će, će raspaliti po tim lažnim vijestima upravo zbog toga što te lažne vijesti donose najbolji profit Tako je. Što se više klika, što se više širi da. A, Recite, a zašto ljudi zapravo Kako ljudi tako lako vjeruju Zapravo neprovjerenim izvorima Anonimnim a, Više nego službenim Mainstream medijima Postoje to nepovjerenje mm -hmm. u mainstream medije Kao što postoji nepovjerenje u vlast ne postoji nepovjerenje u institucije Na kraju krajeva i u znanost U zadnje vrijeme I nažalost to je posljedica toga Ljudi traže nekakvu istinu i ako, ako smatruju da ne mogu naći na ovoj strani, znači uh -huh. na ovoj tradicionalnoj strani gdje postoje znači znanost, postoje nekakve strukture društva uh -huh. u koje oni više zapravo ne vjeruju, onda će potražiti na onoj drugoj strani. Uh -huh. A ta druga strana će im vrlo rado ponuditi ono što oni žele čuti. Hvala. Profesore Kolariću, kako komentirate nekolicinu svojih kolega, isto i liječnika, koji, sma, koji su isto protiv cijepljenja? Oni su zapravo, njih se slave kao onih koji kao one koji govore istinu, a dok su svi drugi stručnjaci na neki način spadaju u tu zločinačku agendu ili su potkupljeni, isto tako optužba je da je zapravo suvremena medicina pod utjecajem politike, da samo određeni dio epidemiologa kroji epidemiološke mjere znaju li ti vaše kolege nešto više od vas što vi ne znate? da ne znaju ne zna. mislim da je to ipak rijetkost a kolege liječnici koji to čine i koji podrivaju povjerenje u cjepivo sigurno krše naše kodekse etičke i liječničke i pitanje naš, pitanje je kako postupiti s time. Ja sam imao isto jednu kolegu koji je propagirao homeopatske preparate umjesto cijepiva. Dakle, ja, ja, kažem da bi ja sve zdravstvene djelatnike koji se ili nisu cijepili ili imaju dvumljenje, ponovo pozvao na tečaj iz epidemiologije i znate, mi smo zaboravili što nam je cijepivo dobrog donijelo. Kad pogledamo 1930. godina, u Slavoniji vam je bio mortalitet dojenčadi, dakle smrtnost dojenčadi djeca u prvoj godini života, 30%, gotovo svako treće djete je umrlo, najviše od dječjih zaraznih bolesti. Danas je to 0,5%, 60 puta manje, zato što su se cijepili protiv 10-11 bolesti u djetinstvu. Naravno, doprinjelo to i sigurnost vode i hrane, higijena i zdravstvena zaštita, ali cijepio je puno tome doprinijelo Dakle, mi smo, zahvaljujući cijepivu, iznimne uspjehe postigli, na to se trebamo pocijetiti. A ovo je kršenje i ti ljudi za zahtijevaju liječnici zahtijevaju disciplinske postupke od hrvatske liječničke komore po pitanju njihove licence ako sudjeluju u širenju takvih lažnih vijesti recite mi ovako jedna od glavnih svrha cijepljenja je postizanje kolektivnog imuniteta a to znači da dovoljan broj ljudi je cijepljen da postane imuna virus i onda on prestane cirkulirati Ostje se epidemijski širi Širite. Dakle imat ćemo pojedinačne uh -huh. slučajeve ali nećemo imati velik broj ljudi uh, zaraženih u kratkom vremenu. Dakle, uh -huh. pojedinačno uh, i zašto to moramo napraviti? Zato što određeni broj ljudi se ne smije cijepiti zato što ima kontraindikacije, ovi koji se smiju cijepiti, što više se ljudi cijepi, to virus ima manje uh, mjesta za preskakanje s osobe na osobu i za uh, zahvaćanje većeg broja ljudi i tako štiti te, kroni, te koji se ne smiju A recite mi no s obzirom da postojeća cijepiva, sva koja su sad u uporabi ipak se može u daleko manjem broju i dijelu ali ipak se možemo i zaraziti i širiti uh, uh, taj virus možemo li s takvim cjepivima postići zapravo taj kolektivni imunitet taj glavni cilj Možemo. Uh -huh. Treba, jasno je, valja napomenuti da ni jedan lijek, ni jedno cijepljevo nije 100% učinkovito. Uh -huh. Dakle, ovo cijepljevo je visoko učinkovito, 90-95%, uh -huh. ali to znači da opet 5-10% ljudi, a to je dosta ljudi na milijun cijepljenih kad uzmete uh -huh. 5% ili 10% ljudi, ne razvoju imunitet, ali... Ovih 90% koji mm -hmm. razvije će dovoljno zaštititi te koji ne razviju imunitet, tako da, da, bit će pojedinačni zaraza i ljudi mm -hmm. koji su se cijepili jer kod njih nije cjepivo djelovalo, ali ćemo kolektivno smanjiti mogućnost širenja virusa u populaciji i nećemo imati epidemije. A recite ipak za ovaj delta soj, kažu da je ipak manja učinkovitost cjepiva nego na izvorni uh, virus. je. Nešto je manje uh -huh. učinkovitost cijepljenja, odnosno, sad imamo nešto više zaraženih cijepljenih osoba nego što smo imali sa recimo onim uh -huh. britanskim ili uh, Alfasojem, ali je opet. Uh, ta šansa zaražavanja uh, više struko manja nego kad nismo cijepljeni i šansa za teže bolesti još manja uh, nego uh, kad nismo cijepljeni, dakle to što je neko cijepljen uh -huh. pa se može zaraziti nikako nije razlog da se ne cijepimo, neki ljudi to vole tako interpretirati, uh -huh. evo ako se cijepiš isto se može zaraziti pa onda se ne treba štepiti. apsolutno krivo dobro, hvala vam. Doktorica Jerković, nedostaje li danas u društvu empatije? Vlada li svojevrsna ideologija individualizma? Oni koji se ne žele cijepiti i predržavati epidemiološki mjera govore to je naš izbor. Ako se ne želimo cijepiti, nećemo se cijepiti, ne smije nas se na to prisiljavati. Može li takav stav, može li, može li se s takvim stavom pobijediti zarazna bolest, čije širenje ovisi o ponašanju svih nas? Da, uh, kao što sam rekla ranije, zaista puno različitih razloga dovodi do te odluke da se netko ne želi cijepiti. Naravno da je osjećaj društvene odgovornosti tu isto tako važan ali je puno manje važan nego povjerenje u institucije, strah, vjerovanje krivim informacijama. Tako da nažalost, mislim da me empatija ipak ne igra tu ključnu ulogu ovaj, u ovome uh, pitanju. Uh, tako da mislim da je važno da se svaka osoba podsjeti koji su njezini osobni razlozi zašto se cijepiti da može putovati da može posjećivati svoje roditelje koji su možda ovaj, u rizičnoj skupini da nekako ovaj, se podsjetimo što nama osobno to ovaj cijepljenje znači bojim se da igranjem na kartu empatije nećemo nažalost doći daleko mm -hmm. jer ovaj, to što kažete nekako jedna od, od tako argumenata osoba koja je bio cijepljen je zašto bi ja bio žrtveno janje za druge mm -hmm. tako da dobro kolega dejanoviću vi ste u svom priručniku dali niz zapravo načina kako prepoznati lažne vijesti kako se snaći u svemu tome kako provjeriti izvor relevantan izvor informiranja i tako dalje no svi vaši alati koje ste ponudili su zapravo iziskuju vrijeme, iziskuju istraživanje, iziskuju iskustvo. Je li očekujete da, će, da to može biti u široj primjeni? Kad današnji čitatelj je površan, mnoštvo informacija, čita samo naslove, očekujete, očekujete li da će ljudi u istinu pristupiti ozbiljno da bi mogli, što je potrebno za prepoznati stavite, lažne vijesti? Do istine je uvijek teško doći. Uh -huh. Istina rijetko dolazi ako samo iz sebe onako, samo se pojavi pred vama. Znači, uvijek da, bi, da bismo saznali nešto što, što jest mi uvijek moramo o, o tome promišljati. Dakle, nekav proces promišljanja o tim vijestima jest nužan. No jedan dva trika kojima, kojima mogu zapravo podučiti uh, ljude uh, vrlo su jednostavni, mogu se primijeniti u bilo kojoj situaciji i malo pomogu, ne puno, ali malo pomogu da se čovjek osvijesti da li je uh, ta informacija koju prima dobra ili ne. Uh, prva stvar je. Uh, kad čovjek primi informaciju Razmisliti da li ta informacija U čovjeku izaziva emocije uh -huh. Da li ga raduje, da li ga plaši Pogotovo da li ga plaši Da, da li ga plaši smrti, da li ga plaši bolesti uh -huh. Da li ga plaši da, da će se dogoditi nešto njemu Ili njegovim bližnjima To je već signal da netko možda pokušava Progurati informaciju koja je zavaravajuća uh -huh. Ne mora biti, ali vrlo često je uh -huh. I druga stvar koja je Isto tako ovoga, vrlo zanimljiva I ljudi se vrlo često ne sjete što ako ja primim informaciju koja se meni užasno sviđa uh -huh. koja mi je fenomenalna uh -huh. e u tom slučaju također trebam prvi da je ta informacija istinita jer ako se ona meni sviđa ja ću biti jako prijemčiv za to da je uh -huh. primim i da je proširim dalje Ali uh -huh. ona može biti potpuno kriva može biti potpuno netočna i ja ću pomoći na taj način ja ću pomoći da se ta priča širi dalje uh -huh. dakle vrlo, dva vrlo jednostavna trika uh, treba vrlo malo vremena da se o njima promisli uh -huh. Ako čovjek zaključi da tu možda nešto nešto ima Onda je to vrijedno ispitivati uh -huh. Uh -huh. Ako mogu samo se nadovezati Možete. Na priču empatiji uh -huh. Postoji jedna stvar koja mene Kao katolika već neko vrijeme zapravo Pati, uh -huh. Uh -huh. o njoj razmišljam I možda je na Hrvatskom katoličkom radiju Najbolja situacija da je Iskažem a, To je činjenica da mi imamo vrlo lag, lagane mjere uh -huh. a, Trebamo se cijepiti Trebamo nositi maske Trebamo držati socijalnu distancu i zasad ništa više i to je da tako kažem jedan tako mali tako minoran križ kojeg mi trebamo nositi da bi, da bi radili dobro sebi i drugima a gledajte ima ljudi koji ni to ne žele Da. i mnogi ljudi ovaj Recite, recite evo ja bi se složio sa ovim dakle kad smo razgovarali kako nam je teško pod mjerama ljeto Ja sam rekao koje su to mjere što u zatvorenom prostoru kad smo na bliža dva metra moramo nositi maske što je to tako strašno uh -huh. i onda se dovodi toga epidemiolozi stožer nešto ne mi imamo pandemiju imamo virus to, uh -huh. to je naš neprijatelj u ovom uh -huh. slučaju na to se trebamo vratiti i kratko bi komentirao ovo naše povjerenje nepovjerenje uh -huh. još od kuda moja interpretacija od kuda dolazi mi dakle zemlje koje su najmanje procijepljene su bivši takozvani istočni blok uh -huh. koji imamo relativno kratko iskustvo demokracije i donošenja odluka. Kad pogledate zemlje zapadne Europe imaju višu procijepljenost, više povjerenje u institucije. Dakle mi se tek vježbamo u ovom donošenju osobnih odluka jer prije smo imali država je rekla moraš se cijepiti, nije bilo razvišnja mm -hmm. o tome. Sada imamo te izbore i to je upravo ovo što je kolega rekao, mi još nismo educirani kao populacija kako procijeniti kvalitetu informacije i tu ćemo imati kao društvo posla na tome raditi to je, ovo cijepljenje je samo jedan primjer, to nam je dugotrajni proces gdje ćemo ljude morati učiti kako procijeniti koja informacija je, koliko vrijednost ima. I doktor Cijeljković, pri kraju smo emisije, može li vaša neka završna poruka za kraj? Pa da, evo, da se nadovežem, mislim, sjetimo se da u gradskom području ne smijemo voziti više od 50 na sat, da moramo imati sigurnosni pojas, da ne smijemo pušiti u zatvorenim prostorima. To su isto tako sve javno zdravstvene akcije koje na neki način možemo reći da ograničavaju našu slobodu, ali to čine sa vrlo jasnim razlogom. I sjetimo se toga i onda kada moramo staviti masku na sebe, kada moramo držati distancu da ali hrvatska je zapravo imala i cijelo vrijeme ima blage te mjere koje se moramo i to na kraju misli reći mnogi ni ne pridržavaju i ne samo to pojedinci nego pogledajte u kafićima u ugostiteljskim objektima oni su najslabija karika od početka tamo uistinu nitko više ne dezinficira stolove konobari ne nose maske nego i uopće ih čak ni nemaju je li to još samo kratko ako imamo minutu uh, je li kod kontrolira danas uopće provođenje epidemioloških mjera ne znam Treba biti stožer civilna mm -hmm. zaštita, mislim da je to slabo ili nikako nema kontrole. Dakle, mi te mjere koje smo imali relativno mm -hmm. blage, nije se ni kontroliralo njihovo provođenje, tako da to je, da smo se toga pridržavali, bilo mm -hmm. bi bolja situacija nego što je sad. Tako da. Da. Eto, dragi slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, dragi gledatelji, došli smo do kraja emisije Argumenti Hrvatskog katoličkog radija. Hvala lijepa vama, gostima, na sudjelovanju. Vama poštovani slušatelji i gledatelji, hvala na pozornosti. Ja sam Daniela Dujmović Ojvan i do slušanja i do gledanja. Hvala. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Hrist. A crkva je i ljuska i božanska. Vi pa ste novinari, vi istražujete. Isus je istina. Argumenti. Istina srce svake vijesti